sad, Gospode, dođi sad, Gospode, Dođi sada, Gospode, premeni ove lihvarske lažu. Ti, Gospode, nose svi kamenje. Krv sirotinska sve uzmu sve. Dođi sad, Gospode, dođi sad, Gospode. Krv sirotinska sve uzmu sve. Dođi sad, Gospode, dođi sad, Gospode, sve. Možeš sve. Dragi prijatelji, poštovani gosti, ljubitelji poezije, dobro vam večer i dobrodošli. Okupili smo se ovdje u prostoriji Kina Mogorjelo da predstavimo drugu knjigu po redu našeg pjesnika Marija Kneževića. Dopustite mi na samom početku predstaviti klapu koja nas je uvela u večerašnju promociju. Klapa Signum, punog naziva Signum župe Svetog Franje Asiješkog iz Čapljine. Njih ćemo imati prilike tijekom večeri još slušati. Knjiga nosi naslov U iščekivanju sunca. Svako očekuje svoje sunce na neki način, a evo ja se skupa s vama nadam da je ova knjiga Marijovo sunce, jer velika je stvar napisati knjigu, u knjigi izraziti svoje želje, potrebe, ljubav, bol, tugu i na samom početku na tome mu treba čestitati. Zato vas molim jedan pljesak. Knjiga se sastoji od 3 dijela. Iz prvog dijela pod nazivom Otvori oči i razmisli gospođa Maja Lasić pročitat će nam 3 pjesme. Gospođa Lasić završila je Glumačku akademiju u Mostaru, književnost na Filozofskom fakultetu u Mostaru i trenutno završava postdiplomski studij u Zagrebu. Gospođu Lasić na gitari pratit će Josip Pjevac. Izvolite. Komarci u prosincu. Kako je danas došlo vrijeme? Dvojica, nekad kao prst i nokat, danas jedan drugome vuk. Kako je danas došlo vrijeme? Nekad smo satima razgovarali o svemu, a danas za reći samo dobar dan gledamo u rokovnik. Kako je danas došlo vrijeme? Nekad smo se dozivali s kilometra, a danas, prolazeći jedan pored drugog, okrećemo glave. Kako je danas došlo vrijeme? Nekad smo na kamen uzvraćali kruhom, a danas čupamo i najtvrđe stijene. Kako je došlo vrijeme? Uskrslog Krista dočekujemo snijegom, a komarac u prosincu zuji mi na uho. Nije vrijeme za ptice. Nije vrijeme za ptice. Ne. Nije vrijeme za ptice. Ptice pjevaju. Ptice lete. Nebo boje. Ptice pjevaju, ptice lete, ne stoje. Nije vrijeme za ptice. Nije vrijeme za ptice. Strpajmo ih u kavez do debele žice. Tako je to sada. Oprosti, izvini, u modi su samo tromi pingvini. Pa što li će nam ptice da paraju nebo? Zbog njih ne vidim sunce ko što bih trebao. Upecajmo ih na sjemenke ko ribe na udice. Jer doista
nije vrijeme za ptice. Napetost i neizvjesnost. Mrak. Osjećaš li mrak? Ovaj zrak što ga nožem režeš, tu omču oko vrata što je stežeš. Osjećaš li možda tišinu što ispunja tu pustu prazninu i nadu što se rasipa ko prah? Prijatelju, osjećaš li strah?